Glava Oluje isplanirana mjesec, godinu i 2 mjeseca ranije. A ova politička gotovo je isto. A kako smo mi izveli operaciju Oluja? Šta smo koštali? Što smo koštali, recite? Tako je. A što ćemo danas poslati? Pobjednici. Ali se treba i znati pobjednički ponašati. Dragi moji Hrvatice i Hrvati Hercegovine, najvitalnijega i najstručnijega dijela hrvatskog naroda. Mi zaboravili smo, ponašali se pobjednički i prepustili smo drugima. Vi se ovdje pitate kako će vam pomoći. Ne može se dok se ne promijeni stvar u Zagrebu. Napisana je strategija. Kao što je napisana i Oluja bila. Stvar se ne može promijeniti ako se ne promijeni politička scena u Hrvatskoj i Zagrebu. Tek onda može govoriti. Ovdje je savez. Čuli ste prije godinu i mjesec dana da je to odrekovano na načelo jer savez znači ljubav. Ljubav za Hrvatsku. Nikako ova koalicija nije. Koalicija je interes, nažalost, najčešće za vlastite probitke. A savez, po odrekovano na načelu, znači ima li među ovdje, ovom gotovo jednom bojnu, 10 nevinih. Uvjeren sam da ovdje ima da se svi nevini. I to je ta snaga. Znate li što znači jedna bojna, udarna koja može ovu političku žabokrećinu promijeniti?